Današnja medicina i zdravstvo općenito ne može se odvojiti od zdravstvene industrije koju je pokrenuo i stvorio nagli razvoj i napredak tehnologije, a prateći svjetske trendove i prema uzoru na globalne pojave i najave, pitamo se što možemo očekivati u Hrvatskoj, u kolikoj mjeri su nam važne inovacije u zdravstvu, što mogu očekivati pacijenti u skladu s razvojem modernih tehnologija, što će biti ključ zdravlja u doba vladavine umjetne inteligencije. Na sva ta pitanja odgovorit će nam, nadam se, magistra Anita Bujanić. Dobrodošli. Vi ste voditeljica platforme za zdravstvene politike. A početkom kolovoza, dakle u srcu ljeta, održan je prvi svjetski dan inovacija u zdravstvu. U dijagnozi imamo tu privilegiju doznati što je to važno, zašto je to važno i što se s tim obilježavanjem dobiva i poručuje. Evo, prije svega hvala vama na pozivu da u dijagnozi sa gledateljima podijelimo na neki način vrijednost inovacija u zdravstvu. Ova godina je bila po prvi puta, ja bih rekla, godina koja je prepoznala da upravo inovacije u zdravstvu zaslužuju svoj jedan posebno posvećeni dan. Možda je nama malo bilo nezgodno jer je bio u kolovozu, mi smo svi navikli naravno uživati u ljetnim odmorima. Međutim, svaki dan praktički za sve pacijente je vrlo važan i imamo nadu upravo zahvaljujući inovacijama. I to je bila, ja bih rekla, jedna nit vodilja da svim dionicima našeg zdravstvenog ekosustava na neki način kažemo koliko je važno cijeniti, vrednovati i poticati sve ono što nam današnje zdravstvene inovacije omogućavaju. Svi se mi u Europi suočavamo s više manje sličnim zdravstvenim izazovima, ili to baš nije tako, a to u današnje doba zahtjeva nove pristupe, recimo za eventualna rješenja. Pa prije svega je sama pandemija, ja bih rekla, koliko god je bila izazov i ja bih rekla promijenila je naše živote, uvelike je bila jedan opportunity window ili prilika za poboljšanje pozicije zdravstva u društvu. Vrlo često se zdravstvo smatra kao trošak, kao nešto što zahtjeva puno novaca. Međutim, i sam Svjetski gospodarski forum je rekao da svaki dolar uložen u zdravstvo, pogotovo kod naprednih država, na neki način uvelike doprinosi razvoju gospodarstva i ekonomija. I tu su se svi, ja bih rekla, i vladajući i zdravstvena struka, pacijenti složili da moramo što više, pogotovo u današnje vrijeme, evo i onkoloških bolesti, zamašnjaka, kardiovaskularnih bolesti, prijetećih infekcija o kojima slušamo naravno evo kroz medije, nekako da svi zbijemo redove i kažemo koliko je važno investirati u zdravstvo i na vrijeme preventivno djelovati i reagirati na ovakve krize. Sjetimo se da smo svi zapravo mi u bilo kojem trenutku života potencijalni pacijenti i zato je jako važno prepoznavati i njegovati tu kulturu inovacije u zdravstvu. Za koju minutu ćemo reći koliko je važno djelovati zajedno. A već znamo, kad kažemo izazovi, pritom često mislimo na probleme, ali u svakom slučaju na što se odnose ti takozvani izazovi ili problemi? Na što se misli? Prije svega se jako puno u kontekstu inovacija u zdravstvu govori o nezaraznim kroničnim bolestima. Tu naravno ubrajamo i zloćudne bolesti raka, ali prije svega tu su i bolesti dišnog sustava, šećerna bolest, krvožilne bolesti, odnosno bolesti srca, astma, KOPB. I pokazalo se da zaista gotovo 90% smrtnosti na neki način otpada upravo zbog komplikacije nezaraznih kroničnih bolesti. Jesu li još nekako rangirane skupine bolesti koje najviše opterećuju? Prije svega nezarazne kronične zaista su tu na samome vrhu gdje se onkologija, odnosno karcinomi ili rak na neki način zaista smatraju jednom prijetnjom. Nažalost sve više u mlađoj populaciji zbog načina života, zbog smatra se čak i utjecaja nepravilne prehrane, stilova života koji su na neki način povezani sa porastom smrtnosti od raka, odnosno pobolom. Međutim, tu su sve više i infektivne bolesti koje je moguće u nekim slučajevima spriječiti i cijepljenjem, kao što su rak vrata maternice, rak grla, rak anusa, testisa koji su povezani sa HPV infekcijom ili karcinom jetre koji je povezan sa virusom hepatitisa. A evo inovacija
inovacije su omogućile da postoji cjepiva protiv hepatitisa i HPV, dakle tih onkogenih tipova. Koji, na primjer, baš strateški pristup inovacijama bi bio za onkološke bolesti? Spomenuli ste nešto, a recimo za onkološke pa za ovisnosti, što bi konkretno to bilo? Pa prije svega što se tiče onkoloških bolesti, mislim da je prava revolucija napravljena na području samih terapija. Generacije očekuju lijek protiv raka. Generacije. Možda ćemo dočekati. Pa ja vjerujem da hoćemo. Zaista vrlo blizu ono što je molekularna dijagnostika omogućila zaista da se ciljano ide na liječenje tumora. Ono što mi zagovaramo jako u Hrvatskoj je ono što je u svijetu već moguće. A to je da zaista kada se postavi dijagnoza raka, da se što više implementira ta precizna dijagnostika. Moramo se pohvaliti da je Hrvatska napravila među prvima u regiji, dakle u Europi, centar za preciznu medicinu gdje se može napraviti potpuna, ja bih rekla, slika toga karcinoma. To je nacionalni laboratorij nedavno otvoren, to je veliki iskorak. To je veliki iskorak. Ono što bi bio, ja bih rekla, zaista još veći iskorak je da gotovo svakom onkološkom bolesniku, a ne samo onome u metastatskom sijelu, se omogući ta dijagnostika precizna. Samim time puno smo pametniji s kojim lijekom djelovati, kada kirurški, kada radioterapijski. I to je recimo nešto što je uvelike promijenilo način i tijek liječenja raka. Jednako tako kod ovisnosti moramo uzeti u obzir naravno i nove metode poput harm reductiona koji se često još uvijek nedovoljno promatra u kontekstu inovativnih javnozdravstvenih politika. Harm reduction je primjerice teškim okorjelim pušačima omogućiti nekako kaskadno smanjenje nikotina koji unose u svoj organizam. Isto tako podrška naravno ovisnicima o drogama i slično. Za to je potrebno biti inovativan ne samo u terapijama nego i u politikama koje donosimo. Tako je. I onda postoji ono prirodno pitanje koje se nameće, ima li bojazni za pacijenta u Hrvatskoj? Vi ste sigurno na sastancima regionalnih ureda Svjetske zdravstvene organizacije, sve su to bile teme, dakle tehnologija i zdravstvena industrija. Možemo li mi to sve pratiti? Ko sve to može pratiti uopće? Pa evo, ja moram reći da sam zaista sretna radeći ovaj posao gdje smo kroz našu platformu, kroz Think Tank, uvijek oni koji progovaramo, evo, i čak i za ovakve prigodne dane o inovacijama. Puno je toga na horizontu i medicinskih tehnologija, dijagnostike, umjetne inteligencije. Međutim, ono što je jako važno, to nije jedan dan kada govorimo o inovacijama. Mi moramo stvoriti jednu kulturu dijaloga gdje za jednakim stolom, evo poput ovoga, sjede i dionici javnog sektora, administracije, dakle ministarstva zdravstva, HZZO-a, zdravstvene industrije. Možda je, ja bih rekla, najbremenitije ovo zdravstvo zbog toga što se stvara jedna određena, ja bih rekla, još uvijek nesklonost da javni i privatni sektor sjede zajednički. Međutim, upravo je inovacija ona koja zahtjeva suradnju javnog i privatnog sektora, zato što industrija uvijek korak ili 10 koraka ispred sa svojim inovacijama i da bi taj lijek, terapija, tehnologija, dijagnostika, ultrazvuk, akcelerator, što god, zaista pronašao mjesto u javnom sektoru, mi moramo kontinuirano razgovarati i na neki način educirati naš zdravstveni kadar o inovacijama koje su dostupne. Magistra Bujanić, što biste vi rekli zapravo što se zna, što će biti ključ zdravlja u doba umjetne inteligencije? Pa prije svega, ja bih rekla, uravnotežavanje zdravstvene i digitalne pismenosti i prevencije, preventivnog načina razmišljanja. Svi smo mi, kao što sam rekla, pacijenti i naravno da uvijek želimo dostupnost najnovijoj terapiji, najnovijoj metodi liječenja što brže, što bolje. Međutim, često zaboravljamo da brineći se o vlastitim automobilima uz redoviti servis jednom godišnje zaboravljamo svoje tijelo tretirati kao hram i promisliti koliko i sami brinemo o vlastitom zdravlju. Pokazatelji neki zaista pokazuju da premalo koristimo sistematske preglede. Apsolutno, i mislim da je tu ključ zapravo smanjenja troškova opterećenog zdravstvenog sustava. Na kraju krajeva povećavamo uvelike šanse za izlječenje. Evo samo jedan od primjera, Hrvatska je liderski, zaista inovativno uvela prva u svijetu, u Europi i u Europskoj uniji sigurno screening program za rak pluća. Međutim, ako se rano otkrije, u 95% slučajeva taj karcinom je izliječen. To je preveliki uspjeh. Ja se iskreno nadam da će akademik Samaržija također ubrzo gostovati u ovoj dijagnozi, da se pohvali
i da kaže, jer koliko čujem, znate, kad napravite jedan takav program pa su Amerikanci zainteresirani i mnogi drugi, onda znate na kojem ste putu i kako ste zapravo lider u nekim stvarima. Mi smo skloni uvijek gledati što ne valja, a zapravo smo ogromne uspjehe u mnogim specijalizacijama, pogotovo u medicini. Ovo bismo apsolutno izdvojili, ja bih rekla, upravo taj primjer screening programa kao jednu revoluciju u inovativnom pristupu, ne samo zbog postojećeg nacionalnog programa za screening raka pluća, nego što je ta tehnologija koja koristi i umjetnu inteligenciju, očitanje nalaza, pohranu podataka, analizu podataka i njihovu procjenu u drugim centrima izvrsnosti na međunarodnoj razini, otvorila priliku za ranu detekciju primjerice kalcifikacija aorte, dakle kod krvožilnih bolesti, drugih karcinoma na području toraksa. Dakle, jedna predivna inovativna priča je otvorila, ja bih rekla, priliku za inovacije na drugim područjima koje će zaista promijeniti tijek bolesti. I ne smijemo zaboraviti da smo već niz godina prvi u nekom rangiranju i u transplantacijskoj medicini. Među svjetskim vrhom već posljednjih nekoliko godina, no moramo izdvojiti zaista, evo ja bih rekla, timove eksplantacijske, transplantacijske koji zaista sudjeluju na najboljim kongresima, ali i tu je jedna velika multidisciplinarnost, naš telemedicinski sustav, Eurotransplant, uključenost, ja bih rekla, u tu međunarodnu mrežu i to je pokazatelj kako je, evo, inovacije ne samo u tehnologiji i lijekovima, nego i inovativan pristup organizaciji nekog procesa zaista može donijeti, ja bih rekla, rezultate na dobrobit pacijenata. Apsolutno. Znači, govorimo o jednoj novoj eri u znanosti i ona u svakom slučaju mora imati i ima reperkusije na zdravstveni sustav. Što biste rekli, a spomenuli ste već važnost prevencije, rekli smo koliko je važno da brinemo i sami o svom zdravlju, ali ipak su neke kampanje, da ne kažem i mnoge kampanje, napravile puno dobroga. Nedavno sam bila na jednom sjelu gdje se pričalo o tome kako se za hipertenziju zapravo uspjelo u tome da je smanjenje soli negdje zabilježeno. I ja sam baš pitala, pa čemu to pripisujete? A odgovor je bio, gledajte, mi tu kampanju radimo 25 godina. Ja se sjećam, na nekoliko raznih skupova smo baš isticali Andriju Štampara. Vječito se njemu vraćamo prije gotovo 100 godina. Međutim, nemojmo zaboraviti, naš profesor Štampar bio je koljevka hrvatske kinematografije, čak u jednom smislu, jer je već tada shvatio da je narodu potrebno osmišljavati i izrađivati edukativne filmove o tome kako peru ruke, kako sprječavati prijenos infekcija. Upravo je to taj jedan inovativan način razmišljanja, nešto što Hrvatska jako lijepo može kao koljevka zdravstvene pismenosti u svijetu, ja bih rekla, pokrenuti. Premalo to ističemo. Premalo ističemo i moramo se tapšati po ramenima, ali evo upravo je ova kampanja za hipertenziju, lov na tihog ubojicu, 70/26 ili znaš li svoj broj, dakle svi znamo svoju veličinu cipela, odjeće i slično, međutim ne znamo koja nam je vrijednost kolesterola. U nekim godinama to postaje jako važno jer na taj način, kako i profesor Pečin vrlo često kaže, ne znajući da u abdominalnom dijelu na području trbuha kao da imamo jedno malo burence u kojem kola preko 100 hormona koji su potencijalni ubojica za nas, a to se na vrijeme uz pravu kontrolu i poznavanje toga svoga broja zaista može pravovremeno tretirati. I upravo su te kampanje lijep primjer u regiji, jer imamo primjer da struka koristeći digitalne mreže, ono što danas pacijenti prate, vole, puno su na svojim pametnim mobitelima, zaista je napravilo, ja bih rekla, rezultate, ali i uz podršku lokalnih, regionalnih samouprava koje su dale dozvolu da ti plakati idu na autobuse, u tramvaje, po zgradama i to je primjer jedne lijepe suradnje. Da, i još je jedna stvar koju moramo istaknuti. Dakle, uvijek ističemo, a to je definitivno činjenica, mala smo država, ali kao što kažete imamo velike rezultate u vrhunskom sportu. Tako se mi i na mapi izvrsnosti zapravo nalazimo na nekim visokim pozicijama, pa se tu ne smije zaboraviti digitalizacija. Dakle, mi imamo e-uputnice, e-recepte. Ne znam koliko država u Europi, imamo li mi neke podatke, dakle mi smo tu negdje među prvima. Među prvih 3 smo sigurno krenuli sa e-receptom, unatoč
naravno izazovima. Izazovi postaje svakodnevno u doba sajber napada, digitalnih tehnologija. Često malo postanemo i nervozni kada nešto ne funkcionira onako kako želimo. Međutim, to je zaista u Hrvatskoj, ja bih rekla, revolucionarno. Naši timovi objašnjavaju državama u Europskoj uniji kako implementirati e-recept, e-karton, što je poput jedne izvrsne autoceste ili, ja bih rekla, Pelješkog mosta u kojoj se omogućava prijenos informacija između obiteljskog liječnika, između specijalista. I Hrvatska je upravo tu svoju, ja bih rekla, veličinu, odnosno činjenicu da smo mala država, vrlo agilno iskoristila da što brže implementira digitalizaciju zdravstvenog sustava. To je temelj za fantastične stvari, kao što je upravo nacionalni screening program za rak pluća, jer uz obiteljske liječnike putem e-kartona, odnosno putem sustava CEZIH-a, se brzo dođe do pacijenata unutar zapravo osiguravatelja. I nemojmo zaboraviti da je upravo isti taj sustav na neki način prilika za svakog pacijenta koji koristi sustav e-građanin da možda u budućnosti pronađe informacije za sebe, da ima remindere, da može obnoviti svoju kroničnu terapiju putem toga. I to su inovacije koje su zaista olakšale život našim pacijentima. Još uvijek ih možda ne doživljavamo da su nam važne, ali jedna Njemačka, Austrija, Francuska tek sada zapravo rade iskorake da bi pokušali to napraviti. I velika kampanja koja će tek krenuti sigurno će biti ona o zdravstvenom opismenjavanju. To nam sigurno svima treba. I u kolikoj mjeri vi procjenjujete da je naša treća generacija, dakle oni najstariji koji trebaju itekako skrb, kako su se oni prilagodili ovim svim digitalizacijama? Pa to je nešto što je pitanje Europske komisije i Svjetske zdravstvene organizacije koje sve više rade na zdravstvenom, ali digitalnom zdravstvenom opismenjavanju. Danas većina ima pametne telefone i sadržaj koji javno zdravstveni sustav treba ponuditi tim pacijentima je zapravo nešto što je budućnost, da možemo naći za sebe korisne videe, edukativne savjete. Vrlo često ja moram izdvojiti da tu zdravstvena industrija uvelike potpomaže javni sustav kroz osiguranje edukativnih kampanja, materijala za te pacijente. Danas imamo kućnu njegu koja je posredovana tabletima, mobilnim uređajima, postoje pametni kreveti koji očitavaju određene parametre, Internet of Things, da vi danas možete pratiti praktički putem EKG-a, telemedicinski pacijente sa srčanim oboljenjima. Imamo iz Hrvatske lijepe priče, lijepe startupe. Tako da je budućnost digitalna, ali niti najsuvremenija digitalizacija ništa ne znači bez volje pacijenta da to koristi. I zato je važno sustavno nekako pacijente educirati. Ja sam na jednom kongresu upoznala gospodina iz austrijskog osiguravajućeg društva kojem je posao bio upravo da trenira pacijente kako da koriste aplikacije, tehnologije, i to je recimo jedna inovacija za koju bih vrlo voljela da postane sastavni dio našeg pristupa u javnozdravstvenom sustavu, da pacijenti ne budu prepušteni sami sebi, nego nekako da iskoriste potencijal ljekarnika, magistara farmacije, farmaceutskih tehničara, medicinskih sestara, da postanu treneri toga digitalnog zdravlja. I to je to zajedništvo o kojem smo krenuli u priču za današnji intervju. Magistre Bujanić, puno vam hvala što ste sudjelovali danas u Dijagnozi. A važnost inovacija u zdravstvu važna je, koliko je važno omogućavanje nade pacijentima u izlječenje. I ne samo nade, nego istinske i stvarne mogućnosti uspješnih terapijskih postupaka. Istaknuti zagovaratelji prava pacijenata uvijek ističu ključnu snagu njihovih glasova, a iz udruga europskih pacijenata ističu i kažu: pretvaranje medicinskih mogućnosti u stvarnost i davanje pacijentima šanse za zdravlje i svjetlu budućnost ključ je za inovacije u zdravstvu. Riječ je o davanju nade i liječenju bezbrojnih života. Gledali ste Dijagnozu o inovacijama u zdravstvu. Do sljedećeg ponedjeljka. Veliki pozdrav.